Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Za Slavoniju i Baranju prije svega, ali i za obranu čitavog hrvatskog naroda, 3. gardijska brigada Kune značila je sve. Osnovana je prije 32 godine, dala je najviše života za obranu domovine na ratištima diljem zemlje. Legendarnih Kuna prisjetili su se suborci, obitelji, vlasti i građani danas u Osijeku. Srce, ponos i domoljublje najjači su bili aduti Hrvatske vojske u najtežim trenucima kada je osnovana 3. gardijska brigada Kune prije 32 godine. Sudjelovali su u obrani zemlje na svim ratištima. Gdje su bili zastupljeni interesi Republike Hrvatske, danas slavimo 32. obljetnicu osnutka. Tu je i oklopna brigada koja sedmica 3., 5. i 7. gardijske brigade. Imali smo velike gubitke, ponosni smo na ratni put brigade, isto tako smo sjetni i sa pijetetom se prisjećamo svih 392 poginula i 15 nestalih. Godine prolaze i sada se ovi branitelji sve više na ovakvim događajima prisjećaju i suboraca koji su u međuvremenu preminuli. Nažalost, mnogi ne od starosti jer bili su to uglavnom u to doba sve mladi dečki, ali ratni sukobi, stres, PTSP, vjerojatno i nezadovoljstvo stanjem u zemlji učinili su to da mnogi hrvatski branitelji ne dočekaju starost u koju mogu s ponosom uživati. Jedan dobar dio nas je i bolestan. Trenutno smo u tom velikom pobolu općenito braniteljske populacije. Država se bori isto protiv toga sa sistematskim pregledima i sa omogućavanjem rehabilitacija u veteranskim centrima. To je sada ovo najnovije. Šta da kažem, tu smo kao udruga da pomognemo, posredujemo našim članovima, pa i svim hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji. Borili su se pripadnici 3. gardijske svagdje, a 4. bojna iz Vukovara u ljudskim žrtvama dala je najviše, 89. Mi kao 4. bojna uz civilnu policiju smo bili jedini, onda legalni, nazovimo, legalna vojska. Držali smo sve od Mitnice, Borova naselja, Gore Sajmišta, gdje god je bilo najteže, tu su, ajde vi ste gardisti. Mislim, brigada koja je prošla sito je rešeto 91., 92. i 93. godine. Od istoka, od Posavine, od Maslenice, od Bljeska, Oluje, Zida, Feniksa. Brigada koja je na ponos ovom gradu, ovoj Slavoniji i Baranji i ovom predivnom spomeniku kojima smo podigli za naše poginule i umrle. Dala je 3. brigada najviše života ukupno, kaže župan Ivan Anušić, a mnogi su njih više od 1000 bili ranjeni. To su brojke koje su velike, koje su tragične, ali koje čine tu brigadu najvećom, najsnažnijom, najhrabrijom i najpožrtvovnijom u Domovinskom ratu. I njima treba odati počast, trebamo odati dužno poštovanje. Malo se o tome zna, malo se zna u javnosti da je 3. gardijska brigada ta brigada, slavonska brigada, koja je dala najveći broj poginulih. Građani su sa zanimanjem uz brojno prisustvo onih najmlađih ispred doma HV-a kod školjke došli vidjeti ratnu tehniku u kojem raspolaže hrvatska vojska, od klasika poput tenka M84, samohodnih lansera, snajpera, sve do modernih dronova, a koja je zalog za slobodnu sadašnjost i budućnost zemlje. Svoj dan u Osijeku ovih dana obilježava i industrijska četvrt. Uoči 1. svibnja, blagdana Svetog Josipa Radnika, kod spomenika hrvatskim braniteljima položeni su vijenci i zapaljene svijeće, a istaknuti su i najvažniji infrastrukturni projekti u osječkom naselju. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća odana je počast hrvatskim braniteljima ispred spomen obilježja u Drinskoj ulici. Predsjednik gradskog vijeća Tihomir Florijančić podsjetio na neka od ulaganja u protekle 2 godine u industrijsku četvrt. Veliki zahvat imali smo 2021. godine kad je uređeno kompletno krapinsko naselje, kad su uređeni nogostupi oko trgovačkog centra u Gackoj, prilaz autobusnom ugibalištu, samo ugibalište i semafor na raskrižju Gacke i Vinkovačke ulice. To su bila velika ulaganja, negdje na razini 550.000 eura. Prošle godine uređena su 2 kolnika u 2 ulice, to su Murska i Ilovska ulica i uređen je nogostup u Dragonskoj ulici. Ove godine grad je za prioritete gradskih četvrti i mjesnih odbora u proračunu rezervirao 875.971 euro. Od toga 72.000 eura dobit će industrijska četvrt. Možemo reći da su evo već u prvom kvartalu završena obnova
nogostupa u Ramskoj ulici u dužini 330 metara, a da nam sad još slijedi obnova nogostupa u parku oko dvorca Mačkamama. Dan industrijske četvrti obilježava se sve do 1. svibnja. Centralni dio svečanosti i obilježavanja naše dane gradske četvrti u svakom slučaju je i obilježavanje crkvenog goda Sveti Josip Radnik u našoj župnoj crkvi u ponedjeljak na svečanoj svetoj misi u 10:30. Od kapitalnih investicija je naš ovogodišnji svakako prioritet rješavanje, čim smo već počeli rješavanje pitanja pristupne ceste na Filipovici, gdje je u tijeku rješavanje imovinsko-pravnih odnosa. Kada pristupamo odmah po rješavanju toga, to je pri kraju izrade parcelacijskog elaborata. U programu prioriteta industrijske četvrti ove godine naći će se obnova nogostupa u ukupno 13 ulica, dok je u Drinskoj ulici prioritet dječje igralište. Zaštitno odijelo, kaciga, rukavice, čizme, izolacijski dišni aparat i alpinistički pojas. Sve zajedno teži blizu 30 kg, a čini obaveznu opremu u borbi protiv požara. U sve to postoje i razne prepreke, a vrijeme u situacijama opasnim po život teče brže nego inače. Na sreću, naši vatrogasci su spremni, što su pokazali na još jednom Fire Combat natjecanju. Vatru gasi, brata spasi. Moto kojim se vode jedni od najhrabrijih. Bilo da je u pitanju ozbiljan požar ili tek natjecanje, vatrogasci uvijek daju najbolje od sebe. Kako je zapravo i stvarnost kada ste na terenu? Koliko je zahtjevno, koliko je teško, koliko je napredno? Ovisi od situacije do situacije. U krajnjem slučaju da, zahtjevno je. Kao što ste vidjeli sami isto. Tako da treba biti vrhunska sprema. Znači i kondicije, znači ništa od toga. To natjecanje je bitno u što kraćem vremenu, to što je izvršiti radnje koje su zadane. Znači spajanje cijevi, prelazak preko ograde, prolazak kroz tunel, penjanje na toranj, spuštanje, dizanje cijevi. Nakon toga prijenos jedne teške lutke koja predstavlja ljudsko tijelo, znači spašavanje, i nakon toga je rušenje mete. Treba razvući 30 metara cijevi pod tlakom od 4 bara, što nije ni malo lako. A tko radi, taj i griješi. Na sreću, samo na natjecanju. Kako je prošlo natjecanje? Pa evo, kao što ste svi vidjeli, napravili smo grešku koja nas vjerojatno na kraju skupo koštala. Koja greška? Palo nam je uže stornja. Inače, bilo je teško, naporno? Pa nije, vježbe nismo tada pod normalno. Možda vježbe nisu, ali oprema je teška i to blizu 30 kg. No ni sva ta težina ne predstavlja prepreku pripadnicama nježnijeg spola. Među njima i Martina, koja borbu s požarima vodi već 21 godinu. Takav je nekako bio put od početka, druženje od mladeži, jednostavno sam nastavila u tom tonu. Ste se već natjecali na ovakvim? Jesam, jesam. I kako ste prošli? Kako kada? Nema puno ženskih ekipa, tako da smo uvijek pri vrhu, ali dobro je. Bitno je na kraju družice i to je poanta svega. Jeste se dobro pripremile? Vidjet ćemo. Ovo atraktivno natjecanje održano je po 9. put u organizaciji Dobrovoljnog vatrogasnog društva Osijek Gornji grad. Treba je biti 11. ali malo nas je pandemija unazadila, tako da smo 9. puta u ovom sastavu. Radi se o Fire Combat natjecanju vatrogasnih grupa koje pokazuju spremnost vatrogasaca u izvršenju svojih operativnih zadataka. Snage je odmjerilo 19 ekipa iz cijele Hrvatske i jedna iz Slovenije. Kulturno-turistička manifestacija Etno selo Gajić ponudit će gostima sajam rukotvorina, ekoloških proizvoda uz festival vina, gastroponudu i smotru tradicijskih pjevačkih skupina, klapa i plesnih ansambala iz Hrvatske i dijaspore. Manifestacija će se održati 3. svibnja, a središnji događaj je euharistijsko slavlje i blagoslov crkve Svetog Filipa i Jakova, koje će predvoditi nadbiskup Đuro Hranić. Crkva Svetog Filipa i Jakova nakon više stoljeća čekanja mještana svoj će blagoslov dobiti u srijedu 3. svibnja u 17 sati. Središnji je to događaj manifestacije Etno selo Gajić, koju nam je najavila idejna začetnica Janja Čeliković. Čekali smo 5 stoljeća, moji preci naravno, koji su se rađali, umirali, i jednostavno crkva im je bila uvijek želja da jedino selo koje nema crkvu.
pa je upravo zbog toga cijeli dan su razna kulturna i turistička događanja. Znači sve u slavu dragoga Boga, zahvala dragom Bogu i dobrim ljudima koji su pomogli izgraditi crkvu. Izdvojila bi Vino Fest, jel? Pijem vina i crna i bila, rekli bi moji Šokci, pa smo to tako i nazvali. Imamo jednu veliku gastro ponudu svih naših izvornih jela i naravno svi izlagači i OPG-ovci koji nešto proizvode na onom našem području, našega sela i naše općine. Zašto je važno nikada ne odrasti? Po čemu je odnos unuka i djeda poseban i čemu nas najstariji članovi obitelji zapravo uče? Sve odgovore jučer je dobila osječka publika kroz praizvedbu predstave Djedova priča. Hoće! Hoće! Neće! A zašto neće? A? Zašto neće? Šta? Bojiš se špinata, a? Vidi, špinat, Ljudoš, djede! Na daskama Osječkog dječjeg kazališta Branka Mihaljevića praizvedena je predstava Djedova priča. Priča je to o neodrastanju, prijateljstvu, odnosu i avanturama dječaka Kikija i njegovog djeda. Režiju potpisuje Maja Lučić. Ja sam zapravo htjela da nekako naglasak bude na toj priči nikako nemojte odrasti, treba zauvijek ostati dijete i taj odnos unuka i djede, ali sam kroz to uplela i jednu imaginarnog prijatelja, da ne kažem imaginarnu prijateljicu s kojom se unuk susreće. I u početku djed ne zna koja je to imaginarna prijateljica i bože dragi, pa što, sva djeca imaju imaginarne prijatelje. Jel? Međutim, kasnije saznajemo da ta imaginarna prijateljica baš i nije kao kod sve ostale druge djece i da ona njihove živote potpuno okrene na glavačke. Moje veliko uvjerenje je da ja sam još uvijek dijete, dobrim dijelom svoga uma i mislim da je to jedna velika privilegija imati djetinjstvo dugo u starost. Maja je to prepoznala i ona je još uvijek, ne samo što je moje dijete, nego je dijete i u svojoj glavi. I mislim da ljudi koji ostaju dugo djeca da imaju puno više od života. Cijelu priču zaokružila je i prilagođena scenografija Alena Pavlovića. Predmeti su sitni zato što okay, jastuk je još čak najveći predmet od svih predmeta koje koristimo u predstavi kao lutke, ali naprimjer mali vlakić, onaj što vozi jel, po prugi, on je baš jako sitan i jednostavno mislim da bi se ta toplina tog odnosa djeda i unuka na tako veliku daljinu i na tako velikoj sceni da bi se izgubila. Zato sam nekako, koliko god su me nagovarali, povećaj na scenu, ta intima mora biti u malom i zatvorenom. Jednostavno, ta toplina da bi izašla van mora biti ovako. Monodramom je obilježeno i 30 godina umjetničkog rada Ivice Lučića. Moji kolege obično 30. obljetnicu slave u svojim ranijim godinama. Meni je evo već 65. na vratu, tako da ja sam čak u jednom trenutku mislio da neću doživjeti ovu 30. obljetnicu, da ću ranije otići u mirovinu, penziju, mirovinu vjerojatno nikada, ali evo tako se potrefilo da je sad to sve nekako na okupu i jako mi je drago zbog toga što ću evo s ovom monodramom obilježiti u obljetnicu. Maja, redateljica, ona je perfekcionista, lutkarica. Ja sam želio da ova predstava bude lutkarska i ona je to stvarno vrlo ozbiljno shvatila i lutkari moraju provesti puno vremena i na koljenima, maltene dubeći na glavi, puzajući i tako dalje. Maja je sve to uključila u predstavi. Dakle, u predstavu. Dakle, ja sam i na trbuhu, i na leđima, i klečim, i svašta. S obzirom na to da se ravnatelj dječjeg kazališta ulozi djeda odlično snalazi i u privatnom životu, ova predstava za njega je kao i sve do sadašnje bila mačji kašalj. Igrači Futsal Osijeka u četvrtfinalu prvenstva Hrvatske za prvaka svladali su aktualne i trostruke prvake Hrvatske ekipu Novo vrijeme iz Makarske u uzbudljivoj utakmici na šesterce nakon produžetaka. Osječani su tako izborili majstoricu koja će se igrati u Makarskoj u utorak. U
U play-offu prve Hrvatske malonogometne lige za prvaka Hrvatske u odličnoj atmosferi dvorane Zrinjevac, Futsal Osijek je pobjedio Novo vrijeme nakon više od 8 godina i trostruke prvake Hrvatske ostavio bez postignutog gola u regularnom dijelu igre. Borbena momčad bijelo-plavih trenera Saše Voldina nije odustajala od svog cilja do samoga kraja i nakon 40 minuta igre gdje nije postignut gol, u produžecima su gosti poveli preko Sutona sa 1-0, ali se Osijek odmah vratio pogodkom Pandurevića nakon ubačaja Popovića iz slobodnog udarca. Na kraju 1-1 odvelo je dvije momčadi u izvođenje šesteraca i tu su precizniji i bolji bili Osječani. Pogađali su Čavar, Popović, Šalaj i na kraju Lima, dok su vratari Osijeka Janičić i Rončević obranili dva udarca gostiju. Teška utakmica, znamo već da je teško, ali mi treniramo seriti jedna ozbiljnu i na kraj, hvala Bogu, pobjedimo. Odlično igraš ove godine, sjajne su prezentacije, si zadovoljan? Da, naravno. Mi uvijek skupam. Ne razmislim da mi imamo osa igrači, imamo to i nemamo ovo, ali uvijek skupamo i na kraj to je to. Hoćeš ostati u Osijeku? Pa hoću, ali vidjet ćemo, ne znamo nikad, ali vjerovatno. Brazilac Vitor Lima ima iza sebe odličnu sezonu i ponajbolji je igrač lige uz najboljeg strijelca lige Andreja Pandurevića, nositelj momčadi Osijeka. Bijeloplavi su potvrdili kako pripadaju samom vrhu lige i kako sljedeće sezone ne bi trebali brinuti o ostanku u društvu najboljih. Htio bi prije svega čestitati svojim dečkima na jednoj odličnoj partiji, na jednoj borbi, zalaganju i trudu od prve minute do zadnje. Mislim da smo ostavili srce na terenu, da smo dali sve od sebe i hvala ovoj predivnoj publici koja je bila uz nas, koja nam je pomogla da dođemo do ove utakmice i pobjede na kraju na penale. Mislim da smo od prve minute to zaslužili. Ko što smo rekli, cilj nam je bio danas pobijediti. Idemo za 3-4 dana u Makarsku probati napraviti i potpuni preokret. Ekipu koja ima neku želju da osvoji titulu, u stvari da odbrani, ovo ne dopusti ovoliko promašenih šansi. Jednostavno nemamo odlučnosti da rešimo utakmicu, takva je bila potpuno preslikana prva utakmica, znači nikakve razlike nema. Tako da, šta je tu? Idemo u Majstoricu, igramo na našem terenu, odmorit ćemo se do utorka i stvarno nema šta drugo. Čestito bi igračima Osijeka koji su se stvarno izuzetno borili. Osječani su se borili svaku utakmicu, posebice na domaćem terenu i zato je Zrinjevac ostao neosvojiv. Sezona je vrlo uspješna i do sada već glavni cilj ostanak je osiguran, a igra koja imponira i privlači publiku dokaz je da Osijek može puno više. Mislim da je sezona odlična, ali evo, danas ćemo to proslaviti, već se sutra okrećemo toj trećoj utakmici, što volim reći svojim dečkima, ono što je bilo, to smo proslavili, okrećemo se novom danu, novim utakmicama i zašto ne, idemo u Makarsku probati pobijediti i izboriti to polufinale. Susret za polufinale, Majstorica igra se u utorak navečer i Osijek se neće ni tamo predati, iako je riječ o branitelju naslova i najboljoj ekipi lige, prepunoj reprezentativaca. Dečki zaslužuju sve pohvale, a klub bi trebao sačuvati igrački kadar i dodatno ga osnažiti za sljedeću sezonu, pa će se sasvim sigurno na Zrinjevcu gledati još atraktivniji i bolji futsal. Sutra se diljem Hrvatske obilježava Međunarodni dan džeza. U Osijeku ispred Kina Europa nastupa No Jazz Band i Mario Bočić s početkom od 11 sati, dok će na promenadi nastupiti DJ Brka s početkom od 17 sati. A hoće li vremenske prilike izaći u susret, pogledajmo u prognozi Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti djelomično sunčano, a većinom poslije podne postoji mogućnost za lokalne pljuskove s grmljavinom. Puhat će slab do umjeren vjetar sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura će se kretati od 8 do 11, a najviša dnevna od 19 do 22 Celzijeva stupnja. U Osijeku i okolici u nedjelju će biti uglavnom sunčano, no u drugom dijelu dana može biti pljuskova s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjevernih smjerova. Temperatura ujutro između 9 i 11, danju od 20 do 22 Celzijeva stupnja. Biometeorološke prilike će biti osrednje. U ponedjeljak će biti djelomično sunčanih i oblačnih razdoblja. Ponegdje može biti prolazne kiše ili pljuskova s grmljavinom. Vjetar slab do umjeren sjeveroistočni.
Jutarnja temperatura od 8 do 11, a najviša dnevna od 18 do 20 celzijevih stupnjeva. Utorak donosi umjereno do pretežno oblačno vrijeme, povremeno s kišom ili pljuskovima. Puhaće većinom umjeren istočni vjetar. Temperatura ujutro ponovno od 8 do 11, dok će se dnevne vrijednosti kretati između 18 i 22 celzijeva stupnja. Bilo je to sve u vijestima. S vama smo ponovno sutra u 18 sati i 30 minuta. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.